Dobar vam dan. Nadam se da ste uživali, odnosno da još uvijek uživate u ovom lijepom, sunčanom, dugom uskršnjem vikendu, a dok jedni guštaju, drugi vrijedno, predano rade. Vrijedna naša redakcija informativnog programa Dubrovačke televizije svukuda je negdje po terenu, otkrivaju svega nečega novoga. Detaljnije će nam reći urednica glavna Marija Njavro. Marija, dobar ti dan. Ivana, dobar dan tebi, dobar dan svim našim dragim gledateljima i naravno sretan Uskrs ovako sa zagašnjenjem svima koji slave. Naravno, sretan Uskrs svima. Evo još jednom, Marija, što ima u informativi? Moram priznati da je jako teško, to znaju svi koji rade u medijima. Najgore je nekako onaj dan nakon Božića i dan nakon Uskrsa pripremiti dnevnik ili ne znam, biti na portalu ili u tiskovini, to je baš zeznuto taj dan nakon, ali evo, kao što se i sama uvodno rekla, vrijedna ekipa predano radi. Danas radimo većinom naše autorske teme, kolege novinari doista predano rade od ranog jutra, radimo prilog o natječaju za Paščaru, tamo parkiralište Mala Minčeta koji je raspisan prije mjesec dana, ali evo, ovi koji su se prijavili još uvijek nisu dobili nikakav odgovor, pa se evo pitamo gdje je zapelo s time, zašto nije nitko obaviješten. Kolegica Elena Vračarić ponovno je bila u Tupovom naselju iz razloga što je prije 20 dana gradonačelnik Mato Franković obećao stanarima tamo kad se skupio s njima, kad je održan sastanak, da će se nešto riješiti. Poručio je, vidjet ćete za 20 dana. Evo danas je 21. dan. Ali evo kako ono reču, obećanje ludom radovanje. Tako to obično bude u politici. Da. Nažalost. Nažalost, da. Političari puno obećavaju, a jako malo toga se realizira. Nije to sad neka poskočica ili doskočica, tako to je doista realnost. Također, kolegica Mija Medvidović je ponovno bila u Mokošici, u naselju Naš dom, da vidimo što se kod njih događa. Usput je obišla cijelo to naselje, Novu Mokošicu. Stanari su tamo dosta podijeljeni. Dobar dio stanara u Novoj Mokošici, gdje je kolegica Medvidović bila, smatra kako ova aktualna gradska vlast je doista puno uložila u Mokošicu, no dio smatra kako i dalje imaju puno problema, kao što je primjerice parking i ta prometna povezanost. Kad smo već kod povezanosti, da se ja odmah nadovežem i na situaciju s letovima i sa sezonom. Kolegica Danijela Demarin Hasanović zvala je komercijalnog direktora Zračne luke Dubrovnik Ivana Maslača. Objavljen je ljetni red letanja Zračne luke Dubrovnik. Dosta tih letova je u najavi, međutim, opet se i to treba uzeti s dozom, s rezervom. Tako je, s dozom opreza iz razloga što, evo, epidemiološka situacija je neizvjesna ne samo na razini naše države, već na svjetskoj razini, tako da ti aviokompanije često znaju i povući svoje te avioprijevoznike, otkazati letove, tako da evo, Maslač tvrdi, najave su optimistične, međutim vidjet ćemo kroz par mjeseci kako će se to odvijati. Ništa drugo nam ne preostaje nego biti optimistični u ovoj situaciji. Da. Marija, hvala ti lijepa. Hvala tebi, Ivana. A mi ćemo sad vidjeti gdje je naš Emerson. Ono što ja znam je da je uputio negdje u smjeru tamo Župe Konavala. S kim je? Nemam pojma. Iskreno, evo, uskoro ćemo saznati. Vidim da je u nekom dvorištu neke kuće. Emersone, dobar ti dan. Gdje si? S kim si? Pozdrav Ivana, pozdrav i svima, dobar dan i sretan Uskrs svima. Evo, kako si rekla, ovo dvorište baš lijepo ovdje. Nalazim se u Župi kod jedan obitelj, pa da vidimo kako su oni proslavili Uskrs. Kako je tradicija kod njih sa naša draga Marija Vlašić, osoba koja je prva liga, a mu vidjeli doma prvo. Rekla je naprijed. Idemo naprijed. Naprijed. Jel možemo? O, dobar dan, sretan Uskrs. Dobar dan, kako ste? I vama na isti način. Super, hoćemo unutra. Da. Samo se služite. Amo unutra, ljudi moji. Evo, mi dolazimo sad u Župi, u živu kod naša draga Marija, koja svaki godina, kako si nama rekla, pripreme u tijeku. Reci mi, kako se proši Uskrs, Ivoć, bez obzira kakva je situacija? Ma super, super. Nemaš, mislim, koji obično nije bilo posjeta i to malo fali, ali dobro. Evo, može nama reći kako je tradicija kod vas? Je li vidite kod sine, čeri ili oni dolaze kod vas na obijed? A pa dođu oni u mene na obijed, na Uskrs, to je, to je tako nekako. A što si juči pripremila, može nama reći? Ma kako ne mogu, najprije ono suho, sir, šunka, da? Što je se nosilo na blagoslov, jaja blagoslovljena,
I onda juha, lešo meso s prilozima, janjetina s patatama, salatom. I ovo vidiš, ove krempite i štrudela i to ti je to. A reci mi, i vi svaki god na istu boja ja, je li ovo vaša možda? Da, da. Kako vi boja, na koji način? To od tradisa od vaša majka pa... E pa nije, mama moja nije nikad voskom radila, aha, nego najviše ovo listićima, ovako, viš. Aha. Listić na, i onda u bjaču, čarapu, ali isključivo u lučinu. U lučinu? Ne, ona, a ne boja? Aha. Ne boja, ne, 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 ne. Ne, ne. Ovo je Damjan radio, unuk moj. A unuk? A gdje su ona lijepe djeca da pjeva malo? Nisu doma, tiše su na igranje, bicikliranje i tako. Aha. A ovo malo lijeni spava tu. A to moramo staviti nešto. A, reci mi, Marija, a gdje si ovo kupila? Pogledaj kako je lijepo. Gdje si kupila? Ko je crno kupila, to ti ja činim, što ti je. A to vi radite ovo? Nego. Pogledaj kako je lijepo. I kako ide priprema to za ovo? To moraš sredicu, baš sredinu od palme. Aha. Grane moraš dignuti, razmaknuti, onda sredinu gdje je bijela ona. Jer palma je unutra, srce je baš bijelo. Aha. I onda to ubereš i onda pleteš. Jer da se izbodeš dok ubereš to, znaš kako, i moraš pazi. Jer svaka ova, vidiš, na starom grani, aha, to je ko da te škrpina obola, tako boli. A boli to, je? Ne ovo, ovo je mlado, ovo je iznutra. Ali vanjske one grane, ali ti moraš da doći do ovega, skinute. I onda to tako. Amo malo sjesti ovdje da malo lakše razgovara, pošto Marija uvijek ima zanimljivu tema za pričati. A reci mi, u župi kod vas danas, što se radi danas kada, amo reći pravi? Danas idu zetovi i čeri u punica, u majke na objed. To ti je tako bilo tradicionalno. Doma si na Uskrs, a u ponedjeljak onda ideš u mame i zetu punice normalno na objed. Uče na misa, redovno? Obavezno. I cijelo sve ona tri dana, mislim, to da kako. Ja pretpostavim da vi niste pošli na misu, vi ste ostali doma i napravili objed. Jesam. Žao mi je, bila sam ti ja na misi. Normalno, nešto prije mise, nešto poslije mise, opet bude objed. Kako ću na Uskrs, ne poznam mise. Ma ne daj Bože. Da, samo da vidim onaj koja vrsta kolače vi to pravi. Pogledaj kako je kod naša, draga Marija, volim doći ovako, zato vas da ima što pojesti, što piti. Oste vi napravi, sve to ono, da kako? Domaći. Nego? Znači, kod vas ne fali to nikad. Ma ne. Ili ovo poznate, onaj baklava? Ma nije to baklava, to je štrudel. To je štrudel. Nemaš pojma, nemaš pojma, ma ajde. Vidi koliko si razumio. Da. Ma da, baklava, ma je. Oh. Evo, vi ste mi rekla da ste prodali jaja. Jesam. E, za Uskrs sad. Jesam. Može nam reći koliko jaja vi prodali? To je najviše što ide koliko sad. Koliko sam komada? Komada ste prodali. Pa bit će stotinjak jer ih nisam više uspjela, nisam stigla. Ali prodao se. Ja još ako su lijepi, mene su to moja jaja domaća i lučina, nije boja. Onda to nemaš problema za... Ima mušterije veće koji svaki godin kada je Uskrs. Da. Mislim, Uskrs je prošao veće što je prodala, pa da, ne misli da je to reklama, znači što si prodala. Tako je. Super. Tako je. A reci mi, u župi i u Konavli dosta ljudi ima navika boja jaja sami, ali u grad ne baš, ali pa tamo ide puno. Da, ima boje čevadi u gradu, pituravaju, mislim. Da, to mislim. Bilo ovako, voskom, bilo u boju, obično u boju, pa onda one sličice lijepu po jajima i tako. Če bojaju, nije baš da ne. Mogu vama reći da ste vi lijepo očekao od nas ovdje, vidi sira domaći. Jer... Domaći ti je sir suhi, ovaj. Samo nemoj mi reći da je ovo domaći kruh. A ne, bit će kupovni. Jeste kupili, jeste? Ma ne! Sve domaći? Ma nego što? Pa je li ovo ono i slatko, kako si reći? To je pinica. A pinica, pa e. Ja to obožavam. Mogu malo probati da vidi kako izgleda kako taj pinica. Ne možeš probati. Ma ljudi moji, ne bi bilo drugačije da ja dođem tu u gostima da pokažem vama kako naša draga Marija
proslavili Uskrsi svaki godina. Marija, oprosti, zaboravio, vi imate čer, sina, koliko što je? Čer i sina. Ima jedan čer i jedan sin. Tako. A koliko unuc? Dam ja najte jedan dvojicu. Dojadna pevać, jel? Ona dva mala što pjevaju. Super. I ovo da hida sam. Ovo je svijeća blagoslovljena. Kako? Blagoslovljena svijeća u subotu uveče. Uh-huh. Se blagoslovi i onda se to na Uskrs u podne upali kad se Bog moli i tako. Aha, to kod vas svaki put? Da, da. Da. U ponoć se pali? Ne. Da, kupiš je u subotu uveče na misi. Dobro. I blagoslovljena je i onda je upališ na objedu. Super, evo vidiš, neko bit će gleda sada, naša Marija kako lijepo priča. Je upališ. Evo, ja mogu kida komad samo da pokažem. Naši gledatelj gleda sad kako će ja pojest. Ivana, nemoj biti ljubomoran, donjel ću komad. Uf. Evo, samo da vidi, o, dobro. A ja ću da ti dam malo mlijeka da umočiš. Nema veze, ovako ćemo jesti. Pazi, nije lijepo da ja jedim, a one me gledaju. Pa ću ja, kad ovo završi, onda ću ja probati. Onda ću ja sutra reći vama kako je to ispalo. Evo, ja želim se digni malo da može ljudi malo bolje vidi nas. Ja želim vas zahvaliti što se još jedan put prima nas kod vaš kući, pokazi sve lijepo. Ma, zašto ne mislim što... To je sve tu, nijesi mi oduzovele vremena, da si mi puno vremena oduzove, ne znam bili. Jer je meni najveći problem vrijeme. Aha, nema baš vremena. Ma nema vremena. Ba, radi ko da si iz Brazila. Evo Marija, hvala vama lijepa što ste bili gost i ne znam li si još, do kad se reći Sveta Uskrs? A možeš do neđe i nedalje. Onda sretan vama Uskrs. Hvala ti lijepa, i tebi na isti način, i gospodu ovemu kamermanu na isti način. Ivica sad, Šabić. I svi ko gleda nas sad. I svima koji gledaju, sretan Uskrs, svako dobro, da se izvučemo iz korone, a što drugo? Biti sve dobro. Evo Ivana, vratim se tebi to iz studiju, pa, dragi gledatelji, pa se vidimo i se čujemo sutra, sretan Uskrs svima. Ja idem probati to pojesta, a vi nastavi gledati tu emisiju Sve u 16. Sad ću ja spremiti mikrofon ovdje. Hvala Emersone. Ja sam se baš zabrinula kako to zadnje vrijeme ga nema negdje gdje se dobro jede, ali evo, kod gospođe Marije je svakako Emerson došao na svoje. I za Emersona, a prije našeg Elvisa Agovića, kao što znate, moramo se malo odmoriti. Idemo na jedan kratak reklamni predah. Vježbali bi, ali ne možete jer nemate prostora. Tavan izlika baš i ne drži vodu jer postoje vježbe prikladne i za najmanje stanove. Zna ih naravno naš Elvis Agović. Idemo na Gramfit minute. Pozdrav ekipa, danas ću vam pokazati kako se pravilno izvode vježbe za stražnicu, to je za mišiće gluteusa. U ovome svemu pomaže nam naša Gabi. Danas ćemo napraviti vježbe koje svi možemo napraviti kod nas u stanu, u kući. Legnemo na tlo i lagano vršimo podizanje naših kukova prema gore. Podizanje, bravo. Odmah ćete nakon nekog određenog broja ponavljanja osjetiti vaše mišiće stražnice. Tako je. Znači, postoji varijanta gdje nam stopala stoje, zaustavimo se gore, stopala nam stoje na tlu, a postoji to da možemo podignuti naše prste prema gore ili spusti kukove. Ili okrenemo naša stopala tako da budu jedna na bočno i podižemo kukove prema gore.
sa sva tri različita pokreta, to jest stava, djelujemo različito na naše mišiće. Bravo. Bravo. Ove vježbe ponavljamo 10 do 15 ponavljanja, 3 ili 4 serije, sve zavisi kako i koliko možete. Vratimo naše pete u zrak, tako je. Ukoliko radimo ovaj dio vježbi sa podizanjem na petama, možemo koristiti i elastične trakice ili pak dodatno opterećenje koje ide na naše kukove. Te trakice mogu se staviti na poviše koljena na bedra ili ispod koljena na naše potkoljenice i prilikom podizanja vršimo rastezanje koljena prema van. Ajmo probaj podignuti gore i rastegniti prema van. Bravo! Na taj način djelujemo na naše mišiće stražnice još jače, još obuhvatnije, tako je, bravo, odlično. Radimo 10 do 15 ponavljanja, 3 ili 4 serije, spusti se dole. Te onda krećemo sa malo težim dijelom, a to je dio gdje moramo podizati samo kukove, samo na jednoj nozi. Podignemo gore i povlačimo koljeno prema našim grudima. Am, podigni gore, hop, bravo, i spusti. Bravo, i spustimo, spusti kukove, podigni kukove i podigni nogu isto vrijeme. Bravo. Radimo jednu nogu, pa drugu nogu odmah, bravo. Radimo još tri, bravo, dva, jedan, možemo imati ovu aktivnu ili dole našu pasivnu pauzu, spusti dole skroz, te krenemo sa drugom nogom u istom vremenskom periodu ili ponavljanju. Dobro, sad ćemo se okrenuti, u biti još ćemo ostati na ovom položaju, podignut ćemo kukove prema gore, podigni prste i lagano ćeš mi se krenuti naprijed. Naprijed, samo pete idu, bravo, samo pete, još malo naprijed. Kukovi moraju u ovom položaju biti cijelo vrijeme podignuti prema gore. Tako je. Odmah ćete osjetiti mišiće zadnje lože. Bravo. Radimo nekih 5 do 10 ponavljanja. Te kad bude taj dio ojačao, onda ćemo i povećati broj ponavljanja. Spusti. Pusti i idemo se okrenuti u četvronožni stav. Bravo. Tako. U ovom položaju leđa nam moraju biti ravno sa našom glavom. Podignemo jednu nogu, zategni jednu nogu nazad. Bravo. I vršimo kretnju prema grudima i gore. Bravo. Radimo 10 do 15 ponavljanja. Ruke ne smijemo savijati. Nećemo se prebacivati sa jedne strane na drugu. Nakon što smo odradili, savijamo nogu i vršimo kretnje samo prema gore. Ovo sve možemo raditi sa dodatnim opterećenjima. Mi ćemo danas pokazati najjednostavnije varijante izvođenja ovih vježbi. Zadrži nogu, nakon određene tri serije okrenemo prste prema van i guramo koljeno prema našem ramenu. Pokušajte držati ravninu ramena i idemo nazad i naprijed. Bravo, nazad i bravo, nazad, bravo. Zaustavimo po 90 i držimo nekih 10 do 15 sekundi. Te vršimo radnju spuštanja prema drugom koljenu i dizanje gore. Sad nam radi ovaj bočni dio. Bravo. Drži. Odlično. Ovo isto možemo napraviti. Podigni nogu gore.
tako što ispružimo nogu i nastavimo je dizati gore. Bravo. Idemo probati sve ovo ponoviti sa istom, sa drugom nogom, iste vježbe. Lagano, rekli smo prema grudima i nazad. Bravo. Radi se u ponavljanjima ili vremenskom periodu, nekim vremenskim intervalima koji sami možete odabrati. Za početak je možda najbolje uzeti broj ponavljanja 10 i odraditi 3 do 4 serije, zadrži gore, savijemo koljeno i lagano podižemo prema gore. Odmah ćemo osjetiti nakon određen broj ponavljanja kako nam se mišići zatežu, to jest kako su aktivni. Bravo, ispružimo nogu, okrenemo prste prema van i idemo prema ramenu. Jako je bitno da koljeno što više podignemo prema gore. Odlično, bravo još. Napraviš 3, 2, 1, zadrži. Rekli smo, idemo spajati koljeno i podizati prema gore. Bravo. Bravo. Za težu izvedbu ove vježbe ispravit ćemo nogu i vršimo podizanje prema gore. Bravo. Drži još. Bravo. To. Bravo. Odlično. Vrati se u početni položaj. Sjedi na, stani bočno. Spusti se bočno. Okreni se prema tamo. Da. Savijemo lagano, blago koljena. Tu. Spojimo naša stopala i vršimo podizanje takozvanu školjku. Bravo. Ovo isto možemo raditi sa dodatnim opterećenjima. Ja najviše preferiram kod ovakvih vježbi elastične trake. Što izbačena je totalna ozljeda iz tog pokreta, maksimalno se jačaju mišići, a što je najbitnije od svega toga, najučinkovitije je za određene mišiće, za njihovu izdržljivost. Evo, čim ja njoj napravim neki otpor, znači to je puno teže se dođe. Ide jedna, pa druga strana, određeni broj ponavljanja, 10 do 15, ili ako želite u nekom vremenskom intervalu, koliko smatrate da vam je to lakše, možete po nekoj vašoj izvedbi. Ja mijenjam cijelo vrijeme te metode, tako da nikad ne radimo po istom sistemu. Toliko za danas. Za više detalja pratite moj Instagram profil ili profil Dubrovačke televizije. Moja današnja gošća je modna stilistica Ozrinka Kaliterna, ali prije nego se ja s njome upustim u razgovor ugodni, idemo na još jedan kratak predah. Sa mnom je dakle u studiju modna stilistica Ozrinka Kaliterna. Ozrinka, dobar dan i dobro mi došla. Dobar dan, dobro te našla. Ti si mi uvijek s osmijehom na licu, uvijek pozitiva. Evo, zakoračili smo u proljeće, to je inače ovako jedno pozitivno, lijepo doba godine. Međutim, sad nam okolnosti nisu baš naklonjene. Ipak ono što možemo, možemo se malo staviti oko sebe, možemo fino izgledati i na taj način si podignut raspoloženje. Što ti predlažeš za ovo proljeće? Pa ja predlažem i za ovo proljeće koje je za sva proljeća, da se posvetimo sami sebi. Znaš, i ono što si malo prije rekla, kako nema opravdanja da ne možeš trenirati ili nešto, mm-hmm. Ko hoće, taj može. Kako se kaže da bi Mozart bio na Češalj svirao, tako? I ako hoćeš ti vježbati, vježbat ćeš. Definitivno, onaj, ali meni ovo inače oduvijek najdraži period onaj u godini. Mm-hmm. Zato što nekako se ona sve se pokreće, sve nekako onaj, je misteriozno moguće. Yes, ono, zaista, yes.
zaista uskrsne priroda, ja se nadam da i mi ne možemo se vaditi na situaciju u kojoj smo sada. Uvijek postoji neki način da nešto malo, eto. Ali baš ono vidim, ljudi jako puno šeću, ono prođem dole kroz uvalu, puno je čak i u 8 i u 9, yes. Ljudi su ipak ono izlaze malo iz kuće koliko mogu. Tako da ono, živnuli su. Evo i za te, nazovimo ih korona šetnje, isto se lijepo malo urediti. Ja vidim, naše žene stvarno drže do toga. Mene bi baba prije znala reći ako bi lijepo izgledala, eto te ko strankinja, ali mislim da to baš nije bio dobar primjer, jer baš strankinje ne paze, pogotovo Amerikanke, vele kako izgledaju, ali naše žene stvarno i u teškim vremenima, kao što je bilo u ratu, tako i sad, zaista paze na svoj izgled. Što ti savjetuješ? Recimo, je li ono zato što je proljeće, treba na sebe nabaciti šarenilo ili jednostavno biti dosljedan sebi? Ja nekako mislim da je zapravo dosadno biti dosljedan sebi. Toliko jel toga na ovome svijetu poslije, sad ja ću reći ja ovo neću. Pa ajmo barem probati da vidiš jel te gusta ili te ne gusta. Daj priliku. Para mi se da je grihota imati svoj stil. Toliko to isto sad što ja znam, piću samo crno vino. Da ime jesi, imaš pravo. Toliko toga ima, probat ću, pa ću vidjeti nešto. Jel me gusta ili me ne gusta, pa ću to prihvatiti i odbaciti. Recimo, evo, baš nedavno sam bila u Italiji, bome išla sam obaviti svoj posao, išla sam porobu. Sve toliko šareno, a ja sam ovisna o crnoj boji, ja se stvarno borim da ubacim yes. nešto. Ima nas još. Baš, zato što je zapravo se najlakše obući u crno. Yes. Ti sad već ako ideš onako slaga, to da bude oku ugodno, treba malo. A sad je trenutno toliko je cvijeće u džiru, toliko je cvijeće na cvijeće od cvijeća, pa su onda oni stripovi, toliko se sve šareni da sam nekako na neki način jedva sastavila nešto što bi ja, kako ja zamišljam da bi mi mogle eto obući se i kombinirati. Ali opet govorim ti, treba probavati i nekako baš mislim da uopće nema veze niti boja, niti ništa. Da je najbitnije za ženu da nađe pravi kroj za sebe. Mislim da i žena veće kilaže može obući i rozo, samo da je pravi model. Niko se ne mora odreći ničega. Samo treba prilagoditi temu sebi. Ono što se meni čini da zapravo najljepše izgledaju i najljepši stil imaju one žene koje se s odjećom igraju. Tako je. Jel da? Tako je. Ali nekako, meni se ti kaže ono da puno pazi. Meni se čak malo čini da mi ovdje i previše pazimo. Yes. Negdje, točno. Pa sad ovo ide. Pa to nastane neka teška filozofija. Ajme, kako ću sad ovu torbicu s ovim ili onoma. Baš mislim da treba. Da se treba igrati. Treba igrati i opušteno. I inače, ja nisam baš ljubitelj onih nekih jako skupih stvari. Mm-hmm. Mislim da te neke cijene baš visoke ne opravdavaju čak niti kvalitet, niti nešto. Da. I da se može naći, među jeftinom robom se može naći dobar komad, kao što se među skupom može naći loš. Negdje baš stalno trebaš, zapravo to je najbitnije da se ti osjećaš ugodno. To ti je od svega najbitnije, kako si ti vesela i ugodno i osjećaš se ugodno u nekoj robi, to je to. Mm-hmm. To je to. Zimi smo se svi nekako malo opustili, malo nabacili koje kilo viška, nismo baš zategnuti koliko bi htjeli biti. Ti ćeš sigurno znat neke trikove, malo prije si se spomenula kroja, trikove kako prekriti te male sitne nedostatke i što bolje izgledati. Pa recimo, vete naravno uvijek izduži, nekako namjestiti, naravno, baš recimo kad ja vidim osobu, ja nekako točno znam šta njoj može lijepo staviti, šta će istaknuti njezine najljepše strane. Recimo, žena koja ima jače bokove, onako malo baš izraženo jake bokove. Pa recimo uvijek nekako uvijek ti ve ti odvuče izdužiti liniju, nekako naravno to blago strukirat, ne staviti, može naravno, sad se recimo za nekoga ko ima tako te šire bokove, sad se i nose ovi paletuni da su duži, da to pokrije. Zapravo mi uvijek stvaramo sliku o
figuri na temelju tog najužijeg dijela našeg, mm-hmm. našeg tijela. Pa ako su ti dole članci tanki, onda i ove su sad gaće idealne. I ako imaš šire bokove, zapravo ne smeta. Možeš obući gaće koje su malo kraće, ako su ti zglobovi vitki. Mm-hmm. Naš, ova cigareta, ova mrtva. I onda to privlači pažnju. Tako. I uvijek ćeš, ti ćeš uvijek pogledat ako neko ima uzak mm-hmm. strup, pa ga istaknu. Ti ćeš promisli, nećeš pogledat zapravo osobi koja je, gdje je najšire, nego baš gdje je najtanja. Gdje je najtanja. I potom me formiraš onaj cijelu sliku. Žene koje imaju, a puno ih je problema, sa malo stomčića. Sad je baš idealno, gledam ove sve majice koje su se radile, sve se nekako može zakamuflirati. Imaju te nekakve gropove, pa grop sa strane, mm-hmm. pa grop neđe malo onaj ispred. I recimo čak to bi želi, ja sam ponekad sama iznenađena kako neki model dobro stoji, mm-hmm. a nisam to predvidila. Jer ima jedan model veste koji je cijeli u volančićima. Da. On takvu figuru, recimo ja sam uvijek mislila da će to učiniti osobu. Još debiju. Još debiju. Ma nije. Nego ne mora zapravo, raš, ako je to koso krojeno, mm-hmm. to baš ono ti istakne ti grudi pa onda padne, pa ti ono malo struka koji imaš pokaže, a zapravo ti ne istakne stomak. Imaš mm-hmm. mogućnost i da sjedneš, i da zabalaš, i da pojedeš, i da popiješ, a da nisi opterećen time, jer nešto ispalo, jer nešto upalo, jer kome to gleda, kome ne gleda. To je jako bitno. Strašno je bitno. Sad nemamo baš nekakvih prigoda za koje se imamo uređivati, tako da više pažnje možemo skrenuti na ovaj, što bi rekli, dnevni look. Ali isto ponekad onako, ne znam, s partnerom, sa užim krugom da. Prijateljica u društvu, lijepo se urediti, jel' tako? Naravno. Ja i imam, u ovo vrijeme. Ja imam sreću da imam prijateljice, imam par prijateljica, ono, hvala Bogu na njima. I baš se družimo i stvarno ja nekako se uredim za njih. Yes. Vidite kako da meni kažu da je to ono lijepo i to. Eto, evo naša zajednička prijateljica jedan put me pohvala, rekla da baš mogu biti onaj primjer, da mogu i mlađima dati lekciju mm-hmm. kako se može ni iz čega napraviti nešto i izići. To mi je baš ono bio veliki kompliment, pogotovo od tvoje generacije. Mm. Ono što je meni nekako malo i tužno čut kad žene sad reču ajme ova korona, nemam se za koga urediti. Ma kako nemaš? Imaš muža, imaš partnera, imaš prijateljicu, tako mene pita, imaš ona, obitelj. Pa gdje ću ja ovo obuću? Ja kažem pa na placu. Tako je. Na placu, pošto na placu. I stvarno trebamo raditi stvari za sebe. Tako je. Prvenstveno za sebe. Meni je trebalo jako puno vremena da to shvatim. Mm. Da stvarno se posvetim sebi i da to što radim, da radim zbog sebe, da ja budem zadovoljna. I ja zadovoljna, i vi ste zadovoljni naravno tako sa mnom. Je. Ja nezadovoljna, ne nosiš nikakvu poruku, nikakvu točno informaciju. Tako. Nije samo virus u džiru je i besparica, tako da pretpostavljam da mnogi nemaju sad trenutno odvojiti novce za odjeću, ali ja vjerujem da postoje i tu trikovi koji ćeš ti podijeliti s nama, kako od one stare odjeće iz ormara iskombinirati da to izgleda nešto novo. Pa meni je recimo uvijek žao kad žena misli da mora kupiti sve novo. Ja recimo uvijek pitam šta imate, ajde no, izvadite mm-hmm. sve zajedno, pa, a zapravo se sve nekako vrti u krug, stalno se nose slične stvari i po meni treba kupiti 2-3 komadića mm-hmm. za osvježit sve ovo staro što imaš doma. Znači, evo recimo sad, ako imaš, šta ja znam, dosta crne robe ili nečega, sad evo, nosi se ove na stripove, ovi printevi, mm-hmm. cvijeće se nosi, vidjela sam, nosi se narančasta boja. I onda recimo to uzmeš i skombiniraš s onim što već imaš. Mm-hmm. To, i uvijek kažem, ja, ako ikoga zanima i ako neko misli da ja znam svoj posao, ja ću tako rado dati savjet. Ja uvijek govorim, probajte, vidite, eksperimentirajte, tako. Ne mora niko ništa kupovat. Dođite, savjeti, ko što je meni nekad neko dao neko savjet. Dao. Tako, mislim, odgusta. Ako nekome mogu pomoći, to sam baš uvijek onaj, na raspolaganju. Ali činjenica znači da jesmo malo onaj u depresiji, povukli smo se, čak evo i ja sama, znaš ono, gdje god krenem ne mogu. No. Znaš ono, ajde još, evo govorim ti, nasreć imam ovu ekipicu svoju, pa s njima mogu onaj, možemo se urediti između sebe jedna za drugu. Ali baš ako, i treba ti, stvarno ti treba jedan baš neki iščeprkat iz sebe kako god znaš i umiješ. Onaj motiv. I ja baš vidim, ja sam se razlijenila, imam malo posla, imam malo obaveza i to malo mi nekad mislim se ono... Teško. A kad radiš ono 300 na sat, onda se lijepo poslužiš. Sad ću ovo, mm-hmm. to, a ovako kad ono ima meni, ma neću sad ovo, ma ima yes. ovo ću posla. Još i vidim i ne sviđa mi se što je to tako i nadam se da će se ovo to što prije onaj... Ma trebamo promijeniti. Jedni drugima u ovim teškim vremenima zapravo biti primjer i poticaj. Mislim da je to jako bitno. Reci mi,
Ono što isto primijetim na ženama, odjeća može mnogo postarat, ali može i pomladit. O čemu je tu riječ? U bojama, krojevima, pretpostavljam. Meni se čini da je to ta smeđa, nekako kad je stavim na sebe, osjećam se 10 godina starija, pa je nikad ni ne stavljam. Pa jes, nekako ta smeđa i jes malo zapostavljena. Onako babsko. Ali opet smo je, ono, naš, etiketirali smo tu boju. Opet to visi valjda kako se skombinira, je da? Kako se skombinira. Stavi ti malo tu zlata, stavi neđe nešto, opet ovako nekakav detaljčić onaj doda. Ali recimo, znaš, lako je, negdje je najteže mojoj generaciji se obuž da ne izgledam niko luda baba, da ne param da sam ja u svojoj unuci ukrala robu, ali opet ne želim niti izgledat, ne želim ni izgledat ko baba, premda jesam. A ja kažem, ja sam baba svojoj unučici i svojoj djeci, ali nisam baba nikome drugome. Baba sam onaj, gospođa Ozrenka ili Ozrenka. To ne priznam. Tako. I užasno, točno sam primijetila negdje iza 50. mi je bilo se jako teško obući zato što sam se navikla na jedan stil. Recimo, ja volim strašno da je roba uska. Ja zapravo ove široke stvari ne vidim na sebi. Da. A sad znaš, treba se čuva figuru, trebaš to da to ne bude preusko, da to ne bude ovo, da nađeš nekakvu sredinu i baš negdje bude teško. Ali onda ja s vama isto uzmem, gledam. Znaš, gledam žene kako su obučene, recimo i sama, i kad sam imala priliku tebe oblačiti za emisiju, ja bih pogledala kako su druge voditeljice obučene u tom momentu, šta ti mogu ponuditi da je u tom trenutku moderno, da in. Nekad smo napravili posao izvrsno, nekad smo i nismo baš, ali volja je postojala i s moje i s tvoje strane. Znaš, niko ne može. Evo, još kratko za kraj, imamo minutu vremena. Ono što bi voljela spomenuti, što mi se sviđa i što mislim i da je drugima nekako poticajno, rekla si da si se uljenila, da ne radiš puno, ali to nije baš posve točno. Sa našom dragom fotografkinjom, fenomenalnom Ivanom Zorić, u prirodi smišljaš svakakve nekakve projekte i to mi se jako sviđa. Dakle, ovo vrijeme možemo ipak iskoristiti. Činjenice, stalno razmišljam kako bi ovo što znam podijelila s ljudima koje to zanima. I da se malo veselimo, da se veselimo čemu god možemo. Eto i sad, eto, malo prije sam ti spomenula, baš želim napraviti neko događanje malo za nas, pa i reći da će se događati, pa ko će se tu vidjeti, neka dođe, neka malo lijepo se na otvorenom, kombinacija tako, prirode, lijepe tako, odjeće, to je tako, zaista tako. Prekrasno. I dakle, sve se može kad se hoće, može. Može. Ozrenka, hvala ti lijepo na ovom gostovanju. Bilo mi je kao i uvijek iznimno ugodno. Dragi naši, eto, to je bilo to za sad. Što se tiče savjeta o odjevanju, bit će ih svakako još kroz ovu emisiju. Jer eto, to su nam one male, sitne, nebitne, a zapravo jako, jako bitne stvari. Sad ćemo mi malo na životni prostor, koji je isto tako jako bitno urediti kao i sebe. Ne fali vam kvadrature, ali vam je sve nekako zbrčkano, neorganizirano. Vi bi to nekako drugačije posložili, ali ne znate kako. Saznat ćete u narednim minutama. Nekoliko prostorija, dosta kvadrature, a zapravo prostor gotovo u potpunosti nepraktičan za življenje. Nekadašnji uredski prostor trebalo je pretvoriti u praktičan dom za vitalnu gospođu u mirovini. Zadatak je bio da prostor ima jednu spavaću sobu minimalnih dimenzija i da zapravo što više toga bude otvoreno. Porušili smo sve zidove i pristupili izvedbi onoga što smo se u međuvremenu dogovorili, što smo sprojektirali. Nakon rušenja zidova, bakin je stan poprimio ovakav izgled. Upravo je nepravilan tlocrt prostora bio razlog za njegovo otvaranje. Tako se najoptimalnije može naći mjesto za sve potrebne sadržaje. Osnovna koncepcija je bila napraviti jednu opnu koja je odmaknuta od konture, tlocrtne konture zidova i u tu opnu smo smjestili sve sadržaje koji su se zahtijevali. Kupaona, spavača soba, kuhinja, ormari, radni stolovi, pultovi za kuhinju, radijatori, znači sve što nismo htjeli da se vidi je smješteno unutar te ovojnice. 60 metara četvornih nije mali prostor, ali kad je ovako nepravilnog oblika, najbolje je za njega namještaj izraditi po mjeri. Ovaj je stan zamišljen na način da se po mjeri napravi oprema, koja je zapravo ugradbena oprema. I ona je tako smišljena da je dosta neutralna i vlasnici ostavlja mogućnost
uređivanja ostatka prostora, namještajem bilo kakvog stila ili bilo kakve estetike. S obzirom na to da je prostor jedinstven, njegovo je uređenje uniformirano. Stanom prevladava bež boja i boja drveta, te bijela. Postojala je mogućnost ubacivanja sive boje na zidove, ali tada bi prostor bio hladniji. Specifičnost je ta što je cijeli prostor otvoren, znači iskoristio se potencijal, zatečeni potencijal, i htjeli smo zapravo sve prozore koji su bili dostupni ostaviti u tom centralnom prostoru u kojem se nalazi blagovaona, kuhinja i boravak, a i spavača soba kad se ona otvori. Upravo se spavača soba našla na vrlo neuobičajenom mjestu. Osim kreveta, u sobi se našlo mjesta za puno polica za knjige, a noćni ormarić je iznad kreveta. To je prostor minimalnih dimenzija, prostor koji se može jednostavno rastvoriti. Budući da je korisnica tu sama i nije bilo potrebe tu spavaču sobu stavljati u zasebnu prostoriju, klasičnu zasebnu prostoriju, već smo riješili na ovaj način, stavili smo je u taj špic i na taj način maksimalnu površinu pridodali ovom dnevnom dijelu. Kuhinja je dosta prostrana, a u slučaju veće gužve u njoj, radna ploha se može raširiti na prostor namijenjen blagovaonici, odnosno radnom prostoru. Za kuhinju je dosta bitna pozicija radne plohe i visina radne plohe, koja prati u cijelom stanu na istoj visini prozorske klupčice, znači ujedno je to i prozorska klupčica i radna ploha kuhinje. Isto tako i ovi gornji elementi, oni su poravnati sa kutijom za rolete, oni su iskrivaju kutije za rolete, tako da smo dobili dvije niše koje su u ovom drvenom dekoru. I kuhinja skriva modularne elemente. U slučaju da vlasnica iz nekog razloga treba doći do radijatora, iz ovojnice samo izvuče element koji se onda prema potrebi može koristiti kao šank. Blagovaonica je samo nastavak kuhinje, a iza nje je uklopljen prostor koji zauzima polica za knjige. Međutim, među stolcima za blagovaonskim stolom primijetili smo i jednog uljeza. Stolac istog dizajna, samo na kotačiće. To je zato što je on multifunkcionalan. Služi kao blagovaonski stolac, ali isto tako i stolac za radni stol, koji je isto tako sakriven u ovojnici stana. A kad smo već kod sakrivenih prostora, zapitali smo se gdje se nalazi kupaonica. Ideja je da je cijeli stan obučen u taj medijapan lakirani. Kupaonica je, ulaz u kupaonicu zauzima jedan modul, znači jedno polje zidne obloge, i ona zapravo se ne primjećuje tek pritiskom na vrata. Se otkriva da je unutra smještena kupaonica i to je jedna klasična kupaonica kao i u svakom drugom stanu. I zapravo je kupaonica jedina prostorija koja bojom odskače od ostatka uređenja. Puno slobodnog prostora, ali isto tako i jako puno sakrivenog mjesta za spremanje stvari. Vlasnica stana nam je priznala da još nije stigla napuniti sve police koje ima za odlaganje. Ali voli ona prozračne i svjetle prostore. A ovaj to definitivno je. Dragi naši, došli smo i do kraja današnje emisije Sve u 16. Svakako ću vas pozvati da ostanete uz program Dubrovačke televizije. Misao svijeta odmah iza ove emisije u 19 sati repriza Sve u 16. Možete pogledati prije toga u 18 sati dnevnik, a u 20 sati možete uživati u prekrasnom glasu našeg svjetski poznatog sugrađanina Stjepa Gleđa Markosa, kada ćete imati priliku poslušati njegov koncert. Želim vam ugodan ostatak ovog prekrasnog uskršnjeg ponedjeljka. Vidimo se sutra. Ugodan dan.